Afirmacije za privlačenje novaca u život. Svaka afirmacija je kao sjeme koje sadite u svoj zalijevate pozitivnim uvjerenjima i brinete se o njemu svojim akcijama. S vremenom će to sjeme proklijati i donijeti plodove u obliku financijskog uspjeha, tako da odvojite par minuta vremena svakoga dana da se posvetite ovim afirmacijama i vidjet ćete kako se vaš odnos prema novcu mijenja i postaje sve pozitivniji i produktivniji. Afirmacije možete ponavljati sa mnom ili poslije mene. Pa krenimo. Novac dolazi lako i često k meni. Financijska sloboda je moje prirodno stanje. Zaslužujem obilje u svakom dijelu svoga života. Svaki dan privlačim nove prilike za zaradu. Moje financijske mogućnosti su neograničene. Uživam u stvaranju bogatstva i obilja. Novac je sredstvo koje mi omogućava ostvarivanje mojih želja i ciljeva. Cijenim novac i upotrebljavam ga mudro. Moje sposobnosti donose mi bogatstvo. Financijski uspjeh je moje prirodno pravo. Svaki dan donosi nove načine za povećanje mojih prihoda. Zarađujem novac radeći ono što volim. Moje financijske odluke su uvijek ispravne. Privlačim obilje kroz svoju kreativnost. Sretna sam i zahvalna na svakom novcu koji dolazi k meni. Vjerujem u svoju sposobnost da stvorim bogatstvo. Svaki dan radim korake prema svojoj financijskoj neovisnosti. Bogatstvo dolazi prema meni iz svih smjerova. Zaslužujem sve nagrade koje mi život pruža. Svoje financijske ciljeve postižem sa lakoćom. Svaka prepreka na mom putu prema bogatstvu je prilika za moj osobni rast i razvoj. Novac mi dolazi iz različitih izvora i različitih kanala. Radosno prihvaćam velike količine novca u svoj život. Moja financijska budućnost je svjetla i blistava. Vjerujem da sam stvorila svoj vlastiti put prema obilju. Svaki dan donosi nove načine za rast moga financijskog stanja. Zaslužujem nagradu za svoj trud i marljivost. Novac je moj saveznik u ostvarenju mojih snova. Moji prihodi se konstantno povećavaju. Financijski uspjeh je prirodno stanje za mene. Svaki dan pronalazim nove prilike za ulaganje i rast moga bogatstva. Otvorena sam za primanje velikih iznosa novaca. Svaka misao koju imam o novcu je pozitivna i podržavajuća. Moje bogatstvo raste proporcionalno mom doprinosu svijetu.
Svojim financijskim uspjehom inspiriram druge da slijede svoje snove. Otvorena sam za primanje i davanje u ravnoteži. Novac mi služi kao sredstvo za širenje ljubavi i dobra. Svaki euro koji zarađujem donosi mi radost i sreću. Moji financijski ciljevi su postavljeni visoko i ostvarivi su. Otvorena sam za promjene koje donose veći napredak. Moje misli i djela stvaraju pozitivan odnos prema novcu. Bogatstvo dolazi k meni kao rezultat moje kreativnosti. Vjerujem u svoju sposobnost da prepoznam prave prilike za investiranje. Moje financijske mogućnosti su beskrajne kao što je univerzum beskrajan. Svaki euro koji trošim vraća mi se višestruko. Zarađujem novac čineći dobro drugima i sebi. Moja uvjerenja o novcu postaju sve pozitivnija i jača svakodnevno. Financijski uspjeh mi omogućava da živim život iz svojih snova. Novac je alat koji mi pomaže ostvariti moje snove. Zaslužujem obilje koje mi život pruža u svakom trenutku. Svaki dan pronalazim nove načine kako ulagati u sebe i u svoj uspjeh. Moje sposobnosti su dragocjeni izvor koji donosi bogatstvo. Svaki dan donosi prilike za stvaranje novih izvora prihoda. Zarađujem novac radeći ono što me ispunjava i raduje. Novac mi omogućuje da se brinem o svojim bližnjima i o sebi. Financijski napredak je prirodan ishod mog pozitivnog stava. Sa ljubavlju i sa zahvalnošću primam sve oblike bogatstva. Moje financijske odluke su mudre i promišljene. Zaslužujem da živim život bez financijskih briga. Novac me prati na svakom koraku mog životnog putovanja. Svaki dan se povezujem sa ljudima koji podržavaju moj rast i razvoj. Vjerujem da mogu postići sve što želim u svom financijskom životu. Moje rastuće bogatstvo doprinosi boljem svijetu oko mene. Novac je sredstvo za ostvarenje mojih najvećih vizija. Svojim financijskim uspjehom osnažujem svoju unutrašnju snagu. Svaki dan radim na svojim ciljevima sa predanošću i sa entuzijazmom. Bogatstvo dolazi k meni kao odgovor na moju posvećenost. Moji prihodi kontinuirano rastu jer radim na sebi i na svojim ciljevima.
Vjerujem da zaslužujem sve najbolje što mi život može pružiti. Financijska stabilnost je moj temelj za miran i ispunjen život. Novac me podržava u ostvarenju mojih životnih strasti. Moje financijske odluke temelje se na mudrosti i na strpljenju. Zarađujem novac kroz svoje jedinstvene talente i vještine. Novac je dobar sluga koji mi omogućuje veću slobodu i veće izbore. Svaki dan privlačim obilje i napredak svim svojim bićem. Financijski uspjeh mi omogućuje da putujem i istražujem svijet. Moji prihodi rastu proporcionalno mojim ulaganjima u sebe. Svaki dan učim nove financijske strategije za postizanje obilja. Moja sposobnost da stvaram novac je neograničena. Novac me osnažuje da donosim odluke koje poboljšavaju moj život. Sa ljubavlju koristim novac kako bih podržala svoje vizije i ciljeve. Svaki dan se povezujem sa ljudima koji dijele moje vrijednosti i ciljeve. Novac mi dolazi kao nagrada za moj trud, marljivost i predanost. Zaslužujem napredak i uspjeh u svakom dijelu svoga financijskog života. Moje financijske mogućnosti rastu svaki dan zajedno sa mnom. Vjerujem da je moje financijsko obilje rezultat moga unutrašnjeg rasta i razvoja. Novac mi omogućuje da se izražavam i da ostvarim svoj puni potencijal. Sreća prati novac koji dolazi k meni i širi se na sve aspekte moga života. Svaki euro koji trošim vraća mi se kao još veći iznos. Zarađujem novac radeći ono što volim i volim ono što radim. Hvala ti univerzume na obilju koje dolazi prema meni. Neka ove afirmacije postanu sastavni dio vaše svakodnevne prakse kako bi podržali svoje namjere i privukli financijski uspjeh i obilje u svoj život. Svako dobro vam želim.